أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد رسول الله صادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا min emrina rešeda. Poštovani Sadmir Efendija, Hafiz Efendija, kolege imami, draga i čena braću, poštovane sestre, muslimani i muslimanke, dragi Livnjaci, eselamu alejkum. Drago mi je da sam dobio poziv da gostujem na ovoj tribini. Cijenim to što Sadmir Efendija radi ovdje na planu prosvjećivanja, edukacije, zajedno sa drugim kolegama ovdje u Međlisu Livanjskom. I evo i ovaj inovativan pristup da se u okviru tribina džematskih dovode predavači koji će govoriti na različite teme iz našeg islamskog mišljenja, islamskih tema, islamskih poruka, obrađivati značajna, aktuelna, islamska i društvena pitanja koja se tiču našeg muslimanskog života, naše muslimanske zajednice i općenito našeg bošnjačkog društvenog konteksta. Vrlo je važno da imamo zajednicu na okupu i da imamo narod koji se okuplja, koji se sabire i koji se povezuje u dobru i oko dobro, oko dobra, oko nečega lijepog, oko nečega zdravog. Mi smo u dobru i u hajru i u sreći sve dok smo na okupu. To je odrednica koja krasi muslimane, muslimansku zajednicu. Trebala bi je krasiti onako kako nam ju je posvijestio uzvišeni gospodar u časnoj knjizi. I naš poslanik Muhammed a.s. stalno inzistirajući na tome da postoji okupljanje, okupljenost, sabornost, povezivanje, zajedništvo, zajedništvo u vjeri, zajedništvo u životu, zajedništvo koje bi trebalo u svakom momentu, u svakoj sferi života krasiti muslimansku zajednicu, muslimanski život. Svjedoci smo da to danas među muslimanima nije tako. Na mnogim poljima i u mnogim sferama življenja. Svjedoci smo teške, strašne, zastrašujuće golgote kroz koju prolazi naš palestinski narod u ovim trenucima, u ovih zadnjih mjeseci nešto dana, ali ne samo mjeseci nešto dana, nego 75 godina ili više od 1917. godine, od kad je donesena ta famozna Balfurova deklaracija koja je isplanirala tu svetu zemlju da bude samo za jedne, bez drugih, bez trećih i bez bilo kojih drugih, da bude takav prostor. Mi u ovom našem podneblju također smo se susretali, a i susrećemo se i danas, s takvom vrstom politike, s takvom vrstom vrlo nadmene, vrlo opasne, perfidne politike koja bi isto tako rezervisala prostor i mjesto i uloge i postojanje samo za jedne, na račun drugih, na račun trećih, na račun svih ostalih. Naravno što je protivno Božijem sunetu, Božijem planu, stvaranju, Božijem postojanju, što je suprotno i historiji ove zemlje, ove naše zemlje sa više od hiljadugodišnjim trajanjem zemlje koja baštini nasljeđe u kojoj su se susretale ljudi, kulture, običaje različitih opredeljenja i živjeli tu i znali živjeti, i znali se razumijevati, i znali se povezivati, i znali iznalaziti zajednički jezik i graditi zajedničku sudbinu života na ovim podnebljima. Ali
politike te koje su strašne, koje su genocidne politike, koje su zastrašujuće, perfidne politike koje bi da brišu, koje bi zatiru, one jesu problem i treba biti svjestan i takvih tendencija koje su pratile naš narod, sudbinu našeg naroda na ovim prostorima. I evo, treba da kažem, naučavati i proučavati historiju i biti obrazovan i znati i biti u svakom pogledu musliman, Bošnjak, čovjek znan, okretan u tom smislu da saznaje, da raspoznaje i da iščitava sve znakove, sav jezik koji mu se kazuje u vremenu. Ja sam napravio jedan ovakav uvod za večerašnju tribinu, ali ću tribinu gledati da usmjerim i upravim u ovaj, da kažem, vjerski diskurs, vjersko-duhovni diskurs. I evo da nas malo tim duhovnim temama dakako osnažim, ohrabrim, potaknem, podstaknem. Ove tribine i jesu taj smisao tih tribina, jeste taj. Da čovjeku okrepu, razgalu, da mu da nadu, da mu da moral, da mu da ohrabrenje i da kroz ovo naše susretanje ovdje, naše ovo viđenje, mi jačamo naše zajedništvo u vjeri, jačamo naše povjerenje. Moramo raditi na tome, moramo vraćati povjerenje, međusobno povjerenje, unutrašnje povjerenje, unutar našeg naroda, unutar naše zajednice i ići tom trasom. Čovjekov život svakog od nas ponaosob, koliko nas na planeti Zemlji ima, stalno je između troje. Između iskušenja koje dolazi, iskušenje koje dolazi nenadno, iznenadno, nenajavljeno. Nikad ne znamo kad će doći i šta je sve kušnja za insana, za muslimana. Nekad je kušnja imati, nekad je kušnja ne imati, nekad je kušnja i da čovjek bude u blagodati, nekad da bude u teškoći, ali čovjekov život je između tri stvari. Iskušenja koje dolazi iznenadno, nenajavljeno, blagodati koja prolazi, blagodati koliko god je dunjaluk lijep i ispunjen i čovjek u njemu nalazi puno zadovoljstva, blagodat kako god okrenemo, malo je, kratko je i smrti koja sve na kraju odnosi. Čovjekov život između ta tri područja mogli bi sagledavati. Naš poslanik Muhammed alejhi selam u jednoj svojoj predaji kazao je edinu nasiha. Vjera je savjet. Vidite, sažeo je čitavu našu vjeru, učenje njeno u jednu kratku poruku, jednostavnu poruku, da ne može biti jednostavnija, kad je rekao edinu nasiha. Vjera je savjet, savjetovanje, pouka. Znači, ovim je poslanik želio kazati muslimanu, čovječe, insanu, vazda trebaš biti okrenut na stranu da čuješ šta ti se govori, šta ti se zbori, da to percipiraš, da ne budeš ono što kažu, dakle, da ne budeš gluh, govori ti se, kazuje ti se, a ti bi trebao da razabireš, da raspoznaješ zašto, jer vjera je savjet. I tri puta je to poslanik ashabima rekao, vjera je savjet. Pa su ashabi rekli, kulna li men ja Rasulallah, Boži poslaniče, o kome, o čemu je savjet i za koga je to? Pa je poslanik alejhi selam rekao, lillahi, veli kitabihi, veli rasulihi, veli e'immetil muslimine wa ammetihim. Kazao je, savjetovanje je o Allahu,
da stalno razabireš da ti je Allah najveći. Nema ništa se nije izravnalo s njim, da on dominira nad svim, da je on najveća vrijednost, najveća sila, najveća moć, da je on sva tvoja ljubav, sav tvoj pravac, sav tvoj interes, sav tvoj put kojim ideš kroz ovaj dunjaluk, upravi, usmjeri, da znaš, da saznaješ, da razaznaješ da je Allah. Nema feukahu ništa, iznad njega ne postoji ništa, on je taj. Razaberi tu istinu, tu činjenicu. Razaberi i uvijek razabiraj da je tako. Veliki tabihi i savjetovanje i podsjećanje oko istina njegove knjige, naše časne knjige, našeg Kur'ana, u kojem su temelji našeg vjerovanja, temelji našeg življenja, temelji našeg postupanja, našeg odnosa prema sebi samima, između nas, među nama svima, sa drugim ljudima, drugim svijetom, drugim dunjalukom, raznih fela, raznih opredeljenja, raznih vjera. Bog je dao na ovoj zemlji budu ljudi različiti i nije dao da bude samo jednobojno sve na ovom svijetu. Dao ljudima izbor, dao ljudima mogućnost da ljudi u slobodi odaberu, razaberu i spoznaju šta će biti, kako će vjerovati, u kog će vjerovati, u što će vjerovati, hoće li živjeti kao muslimani, hoće li se držati poslanikovoga sunneta, a to znači onda hoditi ovom zemljom uspravno, dostojanstveno, časno, čuvati vlastito ime, vlastiti identitet, čuvati svoj vlastiti ponos, svoju čast, čuvati čast i ugled drugih ljudi, ne nagrizati druge ljude, ne vrijeđati druge ljude, ne udarati ni na čiju čast, ne klevetati, ne omalovažavati, ne poželjeti ono što je zabranjeno, što je Bog učinio zabranjenim, ne otuđivati tuđe stvari, biti tim primjerom na tragu poslanikovoga sunneta. Eto, to je savjetovanje veli kitabihi, veli resulihi. Dohvatio sam i ovo savjetovanje, stalno i podsjećanje oko toga šta je poslanikov sunnet. On je živ među nama, živa praksa, živo vrelo, na način kako mi od jutra i našeg ustanka i buđenja u novom danu, iz svih ovih radnji, obrednih i neobrednih radnji koje musliman vrši, mi slijedimo sunnet našega časnog plemenitog poslanika Muhammeda alejhi selama. E sad je poslanik alejhi selam ovdje u ovoj poruci poentirao, rekao: vjera je savjetovanje, podsjećanje. Dakle, nije gotov proces. Znate, mi ljudi na ovom svijetu imamo svoje faze i u izrastanju, odrastanju, formiranju, školovanju, ali nikad ne reci da si konačno završio to sve. Nema kraja. Nema kraja na ovom našem dunjalučkom putu. Nije niko toliko znan da ne bi mogao biti znaniji. Nije niko toliko savladao sve finese ovoga svijeta da ne bih još mogao biti uspješniji i da ne stekne još više znanja. I tako je u vjeri. Ljudi koji misle da mogu vjeru obuhvatiti, staviti obruč. Naš narod kaže: ne možeš staviti obruč na dunjaluk. Kad neko hoće dunjaluk i sva bogatstva ovog svijeta, ne možeš staviti obruč na dunjaluk. Ne može se ni naša vjera na jedan brzoplet, način kako su neki ljudi dali sebi za pravo da kroz neko kratko vrijeme kažu da su savladali sva polja, sve nauke, sva područja naše vjere. Ovim poslanik alejhi selam kaže: treba podsjećati, treba učiti, treba kazivati, treba naučavati, treba čuti. E sad dolazimo do jednog pitanja koje je važno pitanje u ovom vremenu.
i u svakom vremenu. Koliko mi doista čujemo jedni drugi? Koliko čujemo? Sad ću vas podsjetiti da je u Kur'anu časnom na mnogo više mjesta, na prvome mjestu stavljeno sema pa besar. Prvo čulo sluha, pa onda čulo vida. Na puno mjesta je ispred čulo sluha. Zašto je to tako? Zato što ta percepcija čulom sluha mnogo je jača. Mnogo je jača, odnosno u ovom kontekstu mnogo važnija. Koliko doista čujemo u ovoj zaklušujućoj nekoj današnjem medijskom metežu, u ovome u kojem smo bombardirani različitim medijskim narativima, medijima raznih vrsta, mi smo prosto, da kažem tako, otvrdnuli ili ogluhnuli da ne razabiremo. Prenosi se to i u ovaj naš svakidašnji život. Ljudi su izgubili, po dobro su izgubili sabur. Izgubili su sabur. Evo, pogledajte vi ove nove generacije malo. Koji je stepen te njihove koncentracije na tom nekom pitanju da vas sluša kratko vrijeme? Zabrinjavajuće, ovo je sad za jedno, da kažem, istraživanje općenito. Oni žive u nekom tom drugom svijetu, paralelnom svijetu, svijetu medija, svijetu ove tehnike, koja je opet sam po sebi vrlo veliki problem. Vrlo veliki problem. I koji se odražava na mnogo šta. Ali pitanje čujemo li mi? Ljudi danas čuju sebe. I nikoga više. Skoro nikoga više, ili malo ili nimalo. Stvar bi puno bila bolja, bila naprednija, bila hajirnija, bila sretnija da se čujemo. Da se čujemo bolje. Ne bi bilo i nesporazuma, ne bi bilo konflikata, ne bi bilo ovoga šuma u komunikacijskog, da više damo do toga da ne vodimo samo monolog. Danas je na sceni monolog. Čovjek priča i priča. Gdje je sagovornik, gdje je čovjek onaj drugi koji je tu da se uključi, da sasluša, da čuje, pa ovaj kazuje, pa ovaj malo kazuje, pa to negdje, sve da se to dovede u neku lijepu ravan, u neku sredinu. E sad, poslanik, alejhiselam, vraćam se ponovo na hadis, ovaj koji sam citirao, znači savjetovanje, stalno je poslanik nama preporučio da se čujemo, da se gledamo, da se pazimo, da se kroz ovo razumijemo. Ako prihvatamo da je vjera savjet, da je savjetovanje, da je podsjećanje, onda mora među nama biti povjerenje. Onda moramo slušati jedni drugi. Ne možemo biti samo jednosmjerno. Ja pa ja. E za koga je to, kaže poslanik? Pitaju ashabi. Veli a immetil muslimine va ametihim. E ovo, kaže poslanik alejhi selam, važi za prvake muslimanske, vođe, po raznim osnovama, to podsjećanje, to savjetovanje, i važi za obični svijet. Na svim nivoima za obični svijet. Znači, za sve i za svakoga. To je lijek, to je put, to je obrazac, to je model o kojem nam je govorio i koji nam je naučavao naš plemeniti poslanik Muhammed alejhi selam. U drugoj predaji poslanik alejhi selam kaže: innallaha la yanzuru ila ejsamikum wala ila suverikum velakin jenduru ila kulubikum ve a'malikum. Allah doista ne gleda u ono što je vanjština. Da kažem, vanjski lik i oblik. Ovo sad ne treba razumjeti da musliman nije dužan da drži do svoje
higijene, svog izgleda, svog odjevanja, svog načina na koji način će se pojaviti u javnosti, na koji način će doći u džamiju, na koji način će se pojaviti u društvu i tako dalje. Ali ovim poslanik, alejhi salam, stvari detektira jedan problem današnjice. Kad pogledate današnje vrijeme, ovdje poslanik hoće kazati, pozabavite se svojom nutrinom, svojom suštinom, svojom dušom. To je ono po čemu ste vi ljudi, po čemu ste bića, po čemu ste Beni Adem, Allahova stvorenja koja je on stvorio na najljepši način i od vas očekuje da budete posvećeni tome. Posvetiti se svojoj nutrini znači stalno raditi na sebi. Glačati svoj karakter, svoje... Svi mi imamo svoje... Trebali bi da raspoznajemo šta su nam mahane, gdje su nam slabosti u našem biću, gdje, na koje su tačke, slabe tačke našega bića. Jesmo li hiroviti, jesmo li plahi, jesmo li nedosljedni, jesmo li lijeni, je li zakažemo, je li propustimo, je li nam teško ustati, je li nam teško pokrenuti se. Su slabe tačke našega bića s kojima bismo trebali mi sami se suočiti. Sami sa sobom i kazati da ovo su mi tačke, ja moram nekako sebe dotjerati, ne smijem biti plah prema ljudima, ne smijem ići na prvu, trebao bi malo da dam vremena da to prenoći pa da vidim sutra kako ću, nije dobro da reagiram tako i tako. Ovdje poslanik alejhi selam hoće kazati, ljudi, posvetite se svom karakteru, svoj izgrađujte vrline. Budite posvećeni vrijednostima. Nemojte biti posvećeni onom što je puka vanjština. Pogledajte današnji svijet i današnju civilizaciju. Na što je to svedeno? Svedeno je da čovjek u današnjem vremenu, u ovoj modernog vremena, svu pažnju ovoga svijeta i da kažem tolika sredstva, materijalna sredstva ovoga svijeta čovjek je podredio tome. Kako će izgledati ljepše, po nekoj modi koja je, ne znam koja je, danas pogledajte po ovim medijima, ne treba puno ni gledati. Ali ako pogledamo samo na koji način ćemo doći do spoznaje, na koji način i muški i ženski izgledaju. Pa isto kao to na jedan jedinstveni obrazac. Obrazac ne možete razlikovati. Ti vidite neki taj model usvojeni, model koji je neka moda, neka kultura ubacila u ovaj svijet i mora svak tako izgledati. Ne mora. Nas je Bog svakog od nas učinio jedinstvenim, posebnim. Svako je lijep na svoj način. Bog je svakoga od nas učinio lijepim, učinio darovitim, učinio velikim, učinio da može činiti velike, uspješne, velike stvari ovoga svijeta, da može biti posvećen vrijednostima, ali nije posvećeno s vrijednostima ako čovjek stalno samo glača svoju vanjštinu. Kako će izgledati? Može li se podmladiti? Može li prožužiti svoj životni vijek ovako ili onako? Ono što je stalna ona tačka, slaba tačka koja je bila slaba tačka i prvog čovjeka na zemlji kojeg je Bog stvorio prvo u džennetu, pa ga zaveo pa mu kazao, hoćeš li da ti kažem na koji način ćeš biti vječan, besmrtan? A ne postoji to. I hoćeš li da ti dam vlast koja je neprolazna? Vlast je ta koja kvari. I ta opsjednost od sobom u današnjem svijetu, čovjek je u današnjem svijetu, evo kako je opsjednut monologom, da bude sam sebi dovoljan, a čovjek nije sam sebi dovoljan. Ne može biti dovoljan. Čovjek je društveno, socijalno biće. Ali nije čovjek opet stvoren za ispraznost, za površnost. A ovaj današnji svijet u kojem živimo sa ovoliko medija, ovolike zbrke, postao je jedna velika brbljaonica u kojoj je moguće da govori svako, svako nepozvan. Nije lako govoriti. Čovjek koji imalo drži do sebe, drži do vlastitog digniteta, vlastite osobe, vlastitog obrazovanja, izaći u javnost i govoriti.
Danas ovi novi mediji, te parlaonice, ta brbljaonice i te socijalne mreže otvorile su prostor, da kažem, svima i za svakoga, ali je to je povodljivost. Povodljivost da čovjek u jednom trenutku umisli kako može on, kako može onaj, pa i ja ću to nastupiti, i ja ću to kazati, zašto i ja to ne bi kazao, a bolje da nije kazao, bolje da se nije nikako oglasio. Ove stvari jesu možda, da kažem, za ove nove generacije, ali evo i nas živimo to vrijeme, ne možemo prenebregnuti da je to tako, da to osjetimo među nama, s našom djecom, unutar naše kuće i tako dalje. Ima jedan zanimljiv citat grčkog filozofa, klasike Platona. Zanimljiv je o ovome o čemu govorimo, pa ću ga navesti. Kaže, kada očevi puštaju svoju djecu da rade šta hoće. Kada djeca ne vode računa o onome što im se govori. Kada učitelji strahuju od svojih učenika i zbog toga im podilaze. Kada mladi ne prihvataju nikakve autoritete. Onda je svoj ljepoti kraj. To je početak nasilništva. Za razmišljanje, za razabiranje, za promišljanje, vrijeme u kojem mi živimo donijelo je puno. Ovo je kazano u klasično vrijeme davne Grčke, u tom vremenu. Ali vidite jednu stvar. Čovjek je čovjek. Čovjek je samo čovjek. Okolnosti se mijenjaju, civilizacije se mijenjaju, dometi civilizacijski na skali rastu, padaju, ali čovjek sa svojim slabostima i u drevnoj Grčkoj i u današnjoj modernoj civilizaciji 21. stoljeća je taj isti čovjek. Taj isti čovjek, Kur'an kao naša svevremenska knjiga, obraća se svakom čovjeku. Obraća se onom čovjeku kada je objavljena prije 14. i više stoljeća i kazalo da je to knjiga za sva vremena. Za sva vremena. Zato današnje čitanje te knjige u ovom vremenu od strane nas, od strane svih drugih umnih ljudi, daje ljudima odgovore, razotkriva ljudima odgovore i kazuje o tome gdje, na kom stepenu je današnji čovjek, u kakvoj je sve krizi, šta ga zaokuplja, s čime se suočava i kako bi mogao da se izvuče iz svega toga. Šta mu je raditi? Je li današnji čovjek sretan time što je, evo, kao nikada do sada, u mogućnosti ove komunikacijske mogućnosti, slikovne mogućnosti, ovo je era slike, trenutka, momenta, dakle nečega što u ovom trenutku ja govorim ovdje, može na drugom kraju svijeta u ovom trenutku da se emituje, da se čuje, da se vidi o čemu se tu radi. Neslučajne mogućnosti su ove tehnike koja je dala čovjeku te mogućnosti, povezala, uvezala, skratila te relacije, olakšala da nekadašnji čovjek, da nekadašnje džematlije ovoga džemata prije 500 godina ustanu u ovo naše današnje vrijeme. U naše današnje vrijeme i vide na koji način u tom tehnološkom, tehničkom, civilizacijskom vremenu, načinu kako mi to živimo, bili bi vjerovatno zapanjeni. Zapanjeni tim dostignućima. Evo, mi smo u tim dostignućima, ali da li je čovjek savremeni riješio sve dostignućima? Je li kapitalizam riješio sva pitanja ovoga svijeta? Je li čovjek sretan ili je još više nesretniji? Dokle je došao? U čemu je rješenje? Je li rješenje u tom gomilanju? Je li rješenje u tome? Jesmo li došli do toga da je zemlja ispunjena pravdom? Vidimo na primjeru Palestine da zemlja nije ni blizu ispunjena pravdom. A ako ne bude tamo pravde i ako ne stigne tamo pravda, onda je dunjaluku, Bog zna, teško se piše. Teško se piše. Ne znam šta mu se piše. I ne znam, civilizacija je došla do jednog ruba. Do jednog ruba kad će morati
ili se konačno vratiti Božjoj riječi, Božjim postulatima, svim postulatima Božjim o kojima govori Kur'an, o kojima govori i Evanđelje, o kojima govori i Musaov Tevrat i Davudovi psalmi. Da ih se čita na pravilan način, a ne da ih se zloupotrebljava kako se to čini danas na primjeru ovog okrutnog istrebljivačkog rata protiv Palestine. Da se zloupotrebljava sveti tekst i da se svetim tekstom opravdava stradanje nevinog svijeta, nevine djece, nevinog naroda. Dakle, ovaj današnji svijet, današnja civilizacija je civilizacija individualizma, egoizma. Nas islam uči da budemo džemat i da sve počinje iz džemata, da sve počinje iz zajednice. Ova savremena civilizacija je dovela do toga da čovjek čovjeku bude vuk, a čovjek čovjeku nije vuk, čovjek je čovjeku brat. Ako mu nije brat, onda je nered na zemlji. Onda je fesad na zemlji. Evo danas je fesad na zemlji, zato što čovjek čovjeku nije prijatelj, nije brat. Mi bi se trebali, po učenju islama, baviti mišlju, baviti idejom da posjedujemo jednu visoko razvijenu empatiju. A šta je empatija? Empatija je suosjećanje s drugim čovjekom. To je od davnina u našoj tradiciji. Dakle, živio je naš čovjek tu suosjećanje i moramo ga mi i dalje živjeti ukoliko, bez obzira koliko je god ono ugroženo ovim savremenim životom. Moramo se naći u cipelama drugog, u odjeći drugog čovjeka, razumjeti njegovu poziciju, njegovo breme, njegovu ulogu. Nije čovjek stvoren za ovaj svijet da sam bude sebi dovoljan na njemu. Nema sreće na ovom svijetu ukoliko čovjek ne saobraća, ne komunicira, ne dogovara, ne razgovara, ne tješi onog drugog čovjeka, pa onaj drugi čovjek tješi njega. Ali, nažalost, neko je to primijetio, zavist je osnovno stanje moderne ove civilizacije. Zbog čega zavist? Zbog čega su djeca prvoga čovjeka na zemlji počinila zločin? Iz zavisti, iz ljubomore. Ona je rekao, ja sam bolji od tebe, ja sam vredniji, ja sam bliži. Najbolji vjernik je onaj koji je najljepšega morala, najljepšeg vladanja, postupanja. Najbolji muhađir je onaj koji se kloni onoga što mu je Allah zabranio. Muhađir koji ostavlja ono što je zabranjeno, što nije dozvoljeno. U prenesenom smislu, u doslovnom smislu, muhađir je onaj koji uslijed terora, uslijed progona, mora napustiti vlastitu zemlju. Mi smo to iskusili na svojim plećima ovdje, kad smo pod tim pritiskom morali mijenjati vlastiti toprak i vlastitu zemlju da bismo sačuvali gole živote. Ali u prenesenom smislu muhađir je onaj koji čuva Allahove granice i koji se kloni onoga što je svevišnji gospodar zabranio. U ovom vremenu u kojem se osjeća brzopletost, hitrina, dinamika života je mnogo veća nego što je to Bog zna ikada bila u prošlosti. Život je danas dosta napet, dosta i ova nove tehnologije donijeli su tu dinamiku i promijenile su i naše živote, ali su promijenile i nas. Mijenjaju i nas. Znate, nismo možda ni svjesni toga koliko nas ta tehnologija, ona je dobar alat, kvalitetan alat, ako se upotrebljava na način kako sad Mir Efendija je upotrebljava u misiji islama i da bude u toj funkciji stavljena, ali je to mač s dvije oštrice. Opet, na koji način i koliko to konzumirati? Kako naći balans, kako naći
mjeru. Islam je mjera. Islam je mjera, Islam je uspostavio mizan. Mjeru, mjera u svemu. Kad su poslaniku alejhi selam došli oni ashabi i onaj ashabi koji je kazao ja Božji poslaniče stalno ibadetim, neprekidno ibadetim. Onaj drugi je kazao ja ću neprekidno postiti. Onaj treći je kazao ja nikako neću konzumirati bračni život, odreći ću se toga i iću asketskim putem. Poslanik alejhi selam je kazao to nije ispravan put. Uputio je na sredinu, na mjeru stvari i kazao je ja sam čovjek, ja sam Božji poslanik. Ja klanjam, ali i odmaram. Ja postim, ali i mrsim. Ja živim punim bračnim životom. Izvršavam obaveze prema svojim suprugama, unutar svoje kuće, prema svojoj djeci. Dakle, taj balans je jako važno. I sad, u ovom vremenu, takve te dinamike, ono što najčešće čujemo je pitanje nedostatka vremena. Vremena koje je velika vrijednost, sveta vrijednost, koje je od Boga veliki dar, velika blagodat, velika prilika. Mi smo ipak svjesni da ljudi olako prilaze blagodati vremena. Nemarno se odnose prema vremenu. Svi bismo trebali biti tu mnogo ažurniji, sagledati svoj sahat i svoj odnos prema vremenu. Blagodat vremena je neprocjenjiva blagodat. Vrijeme se ne da vratiti. Vrijeme se ne da vratiti. Ono što čovjek može uraditi u određenom trenutku, treba uraditi u određenom trenutku. Prilika koja se daruje čovjeku, treba je iskoristiti. Kad prođe trenutak, taj trenutak se ne vraća. Imamo neki taj dakle momenat u kome primjećujemo dakle jednu rutinu u životima mnogih od nas i postajemo robovi rutine a ne bi smjeli da nam život postane rutina i da se kako kaže narod osvednimo da nam je sve svejedno ne može muslimanu biti sve svejedno i ne može muslimanu biti rutina životni put životni cilj. Musliman ima pred sobom cilj. Šta je cilj života? Šta hoću sa sobom? Šta hoću sa svojim životom? Pa hoću od njega nešto da napravim. Hoću nešto u životu da postignem. Hoću svoju djecu da izvedem na selamet. Hoću da njih odgojim, da njih izdignem. Hoću da unutar svoje zajednice dam doprinos koliko mogu da dam da naša zajednica bude čvršća, bude uređenija, bude sređenija, da naš narod bude kao kolektiv jači, tvrđi, spremni, povezani, uvezani, daj gdje imam li cilj pre sobom, imam cilj od toga da budem čovjek musliman u punom smislu i značenju te riječi, da mogu gdje god mogu pomoći drugom muslimanu, da budem kao takav kako me poslanik alejhi selam zadužio da svojim životom budem najbolji ambasador svoje vjere, da svojim životom, svojim življenjem kazujem da sam musliman. Ne treba mi nikakva velika reklama. Ne treba mi niko o tome da mi drži lafete nekakve i kazuje, niti zastavama maša iznad moje glave da kazuje da sam musliman. Ja to svojim životom, svojim poslanjem, svojim djelovanjem, svojim umijećem, svojim životom unutar vlastite zajednice, vlastitog komšiluka pokazujem. Eto, to hoću od svoga života. Nije mi svejedno i neću da budem rutina. Poslanik alejhi selam kazao je La tekunu ima. Nemojte ljudi, nemojte braćo biti povodljivi. Šta to znači? Tekulune in ahsene nasu ahsenna. Wa in valemu valemna. Govoreći, dobro, ako drugi ljudi budu učinili dobro, ako se budu upravili putem dobra, i ja ću upraviti se putem dobra. No, ako budu upravili se putem činjenja zuluma, nepravde, bit ću jedan od njih. Što je veliki problem. Stvar koja govori o tome da nismo dosljedni, da nismo na tom putu. Mene je poslanik i nas svi ovdje zadužio da budemo svjetiljke, da budemo putokazi,
Stvoreni smo sa ciljem za ovaj svijet, za ovu zemlju, za ovaj život. Jedan život, ovo zemaljski, dunjalučki, kratki život. I onaj drugi, vječni, ahiretski život. Stvarni život. I ovo je život, život koji ima neupitnu vrijednost, ali ono je stvarni, drugi, vječni život koji se nastavlja, produžuje na temelju ovoga života. Budi istrajan. Festekim kema umirte. I budi istrajan onako kako ti je naređeno da budeš istrajan. U Kur'anu časnom stoji. Ne da budeš povodljiv, ne da budeš... Ja znam da je ovim našim novim generacijama teško u ovom vremenu. Teško u vremenu kad puno toga mami, kad puno toga odvodi, da odvodi ga od pravog puta, odvodi ga od onoga, od one mjere, od one stvarnosti, od one suštine. U vremenu u kojem vlada sveopća materializacija svijeta, sveopća sekularizacija svijeta, u kojem se vrijednosti nastoje staviti potpuno u drugi plan. U drugi plan. Kako u svemu tome ostati dosljedan? Kako ostati musliman? Kako ostati vjerodostojan? Kako ne popustiti? Kako ne zakazati? Puno je, naravno, lomova, puno je tegoba, puno je brige. Nemojmo se zavaravati, ja ovdje ne promičem nikakav idealizam. Govorim o onome što je suočavanje sa stvarnošću, suočavanje s problemom. To su veliki izazovi koje ova generacija ima. Mnogo su veći nego što su izazovi generacija prije. Zbog ove dostupnosti ovoga o čemu govorimo u tehničkom, tehnološkom, civilizacijskom smislu. Zato treba veća žrtva. Zato treba veća upornost i veća otpornost. Šta je smisao u svemu ovome? Treba da čovjek, kako da čovjek bude otporan? Evo ljudi ovdje u ovom ambijentu ovoga podneblja su naučili da budu otporni na ove zimske klimatske prilike onaj. Lakše je vama nego meni, ja sam se odvikao, ja sam rođen u tom kraju, ali poslije me ovi putevi vodili Mediteranom i ja postao vrlo zimomoran insan. I samo mi onda Mediteran odgovara. Ali klimatske prilike na koje čovjek postane otporan i tamo Muhammedu u glamoću i onim ljudima mogu opstati glamočaci i vukovi u tom podneblju. Jel? Tako je. E sad... I ova naša, kako steći imunitet? Važno je steći imunitet. Nismo mi, naravno, nismo stvoreni za život na ovom svijetu, sa svim ovim što na ovom svijetu ima. Ali je važno stjecati imunitet, dobar imunitet. Dobar imunitet je da čovjek, evo u ovakvim halkama, u ovakvim okruženjima, sluša Božju riječ, napaja se njome. Podsjeća se na vrijednosti Božje riječi. Pa iako čovjek malo zglajza, malo zaboravi, a svi zaboravimo. I zato je poslanik alejhiselam rekao, vjera je savjetovanje, podsjećanje. Takav je insan. Dođu druge teme, dođu druga pitanja, dođu druge borbe. Ali poslanik vas da rekao, podsjećaj, opominji. Nek imaš druga, nek imaš prijatelja, nek je neko tu da stalno da kažem, pomalo soli, pomalo dozira, to je važno, a neko ispravan, neko kako valja, neko u koga se ima povjerenja. Steknuti taj imunitet znači baviti se nečim korisnim na ovom dunjaluku, ne ljančariti, ne gubiti vrijeme, ne gubiti dragocjeno vrijeme ovoga svijeta. Bolje je, šta jedna metafora je strašno lijepa, šta znači posvećenost? Kaže, posvećenost znači bunar iskopati iglom. Posvećenost nečemu. Ovo je pitanje za nas muslimane jako važno. Jako važno da tu otpornost, taj imunitet mi moramo stičemo posvećenost u zadacima, pitanjima koja smo preuzeli. Nemoj površno raditi. Nemoj površno raditi. Radi onako kako će biti poslanik zadovoljan. Poslanik alejhiselam je rekao ida amile ehadukum amelen en yutqinehu. Kada radi čovjek neki posao,
neka ga uradi najbolje što zna. Ne ga uradi do savršenstva. En yutkinehu. Nije da ga uradi površno. Nije da ga otalja. A ne bi smjelo biti svejedno učitelju koji radi sa novom generacijom na koji način je s tom djecom današnji dan proveo. Šta su ta djeca usvojila od toga njegovog nastupa? On je s njima bio 5-6 sahata. I jest to danas, priznajemo, u ovom vremenu također vrlo izazovno s ovom novom generacijom, kako im govoriti. Ali moraš im govoriti na način da uhavizaju, da prepoznaju, da shvate šta je smisao života, šta je suština, šta je vrijednost, ne da budu, da taj posao koji radiš bude posao, predavački posao, učiteljski posao, posao koji se odnosi na ljudsku dušu, na ljudsku spoznaju, na izgrađivanje karaktera čovjeka. Veliki je posao, ključan je posao, bitan je posao. Šta smo uradili? Uradili smo onoliko koliko smo uspjeli da podignemo svijest kod novih generacija, da u njih usadimo ljubav prema ovoj našoj vjeri, našoj kulturi, našem nasljeđu ovdje, našoj baštini, našem postojanju ovdje. Toliko koliko smo uspjeli prenijeti na njih. To ćemo vidjeti šta smo uradili kad mi odemo sa ovoga svijeta, šta je ostalo iza nas. Zato moramo se truditi da budemo posvećeni. Sad mi refendija, sam ja produljio, pretjerao. Ja ću završiti jednim kuranskim ajetom, kratkim, moćnom porukom kojom poslaniku alejhissalamu, a nama svima, odreda nama svima, svevišnji gospodar kaže: hudila afve ve'mur bila urfi ve'arid anil džahilin. Ti se drži praštanja. Nek tvoj put od dunjalučkog života bude put praštanja, put da ne nosiš u svom srcu nikakav osjećaj ozlojeđenosti, mržnje, zavisti, ne, jer je to što opterećuje to ljudsku dušu, ljudsko srce. Ukoliko to se ugnijezdi u naše duše, to nas lomi, to nam ne da naprijed, to nas guši. Poslaniku alejhi selamu, koji je pretrpio što ljudski čovjek ne može pretrpjeti od uvreda, od povreda, od kleveta, od onoga što su mu bezumnici, nevjernici, oponenti na putu dostavljanja vjere priređivali, ograničavali mu slobodu, ograničavali mu djelovanje, protjerali ga iz rodne Meke, bojkotirali njega i njegovu užu familiju. Poslanik prolazi kroz tu vrstu, kroz tu kataklizmu, strašno stanje. Prolazimo i mi kao muslimani kroz naš život, na različite načine doživljavamo različite kušnje, krize, napade, povrede. Unutar nas samih često puta se iznenadimo na koji način može jedan musliman reagirati. Kako nam to može prirediti? Što mu to treba? Zar on ne zna da je poslanik zabranio, da Kur'an zabranjuje takav nastup? Ali Kur'an časni muslimanu kaže: ti se drži praštanja, prelazi preko stvari, nadiđi to, nemoj da te to opterećuje. Ve'mur bila urfi. I naređuj ono što je dobro. Drži se onoga što svi priznaju kao općenito zajedničko dobro. Imate stvari koje su zajedničke svim religijama ovoga svijeta. Ne mogu kršćani i sa ove poruke 10 Božjih zapovjedi, ono što su za nas imanski, islamski šarti,
Za kršćana to je 10 Božjih zapovjedi. Tih 10 Božjih zapovjedi je u Kur'anu. Sublimirano. Bog je na kraju zapečatio i kazao to je to, to su zabrane. Drži se toga. Ne pripisuj Bogu nikoga ravnim. Ne ubij, ne ukradi, ne čini preljubu, ne poželi i tako dalje. Ti muslimanu promoviš i ono što je dobro. Ono što je lijepo, ono što je korisno, ono što je zajedničko, što će biti prepoznato na čitavoj zemaljskoj kugli dobro ljudima. Ljudi će to prepoznat kao dobro i pohrlit će za tim dobrom. Drži se ti toga puta. I kloni se neznalica. Arid anil džahilin. Ja bih rekao ovdje kloni se sveznalica. Sveznalica. Danas u ovom našem svijetu, pod navodnim značima, svi znaju. Neki dan mi je profesor Rizvan Begović pripovidio onaj dobro, a on kao rođeni stočani. I sad taj mentalitet našeg stoca i tih ljudi, kaže stočani, ovako kažu, jest, to je tako, ali stani da ti ja kažem. Biva tako, je dobro si, ali neka malo, imam ti ja što još dometnut tu. E danas, kloni se sveznalica. Ne možeš ti psa... Danas taj mentalitet nas ubi, ta jedna, da kažem, sveznajući pristup svemu. Pa ne znam ja znam u dometu moga faha interesovanja, nauke kojom se ja bavim. Ja o ekonomiji ne mogu govoriti. Silom prilika u prostoru u kojem djelujem kao muftija, ja politiku znam i poznajem i moram je... Htio, ne htio, moram. Ali ne znam druge nauke, ja to pred sobom, pred dragim Bogom, pred vama, priznajem da je tako. Ali imate danas problem sa ljudima koji danas, dakle, u javnom eteru, evo kad slušamo danas putem medija ovih svekolikih analitičara, sve su neki analitičari. Šta mu znači analitičar? Analitičar ko biva nešto. Kad je rahmetli profesor Kačić gostovao na jednom programu i pita ga ova na kraju, ova novinarka, kako ću vas potpisati? Profesor rekao, profesor pravnog fakulteta. Ne kaže, bolje je da ja potpišem analitičar. Analitičar, eto tako, biva opće to i sad je to koje, ko opća struktura, opći zanat i doktor opće medicine, sve može proći. Da dragi Bog... Nama da snage, da kuveta, da klonimo se međusobnog trvenja i nesporazuma koji vode razjedinjavanju unutar zajednice, unutar ljudi. Da budemo bir, da vlada među nama više bratstva, više ljudskosti, više povjerenja. Nema nama na ovom svijetu drugoga puta. I nema nam selameta ukoliko se ne okrenemo jedni drugima. Mi smo jedni drugima najpreči. Svako na ovom svijetu postoje pravci, postoje politike, postoje ideologije i vidimo da svako ide pod svoj tabor, svoju zastavu, svoj neki taj... Moramo mi biti na tom putu bir. I ne trebamo i ne smijemo biti sveznalice. Nek budemo znalci u onome što nas se tiče. Biti znalac u odgoju vlastite djece, u poučavanju onoga što trebam poučavati kako treba ispravno i na najbolji način. I da budem, da kažem, u tome posvećen na koji način se živi patriotski ova zemlja. Ona voli, ona čuva, ona misli. To je veliki doprinos i velika stvar. I neka budemo posvećeni dobru i naravno razvijanju dobroga komšiluka. Okrenuti tome da ono što mi vjerujemo, živimo i radimo je dobro za čitav svijet, za čitav dunjaluk. I na ovaj dunjaluk treba biti, ukoliko bude okrenut tome, onda će biti sreće i selameta za sve nas. Ja vam se zahvaljujem
na strpljenju, malo sam vam više, a možda malo i više i povezano i nepovezano govorio, htio sam malo ovako neposredno evo da vam govorim, da osvijetlim neka pitanja, samo neke tačke iz domena onoga kako je poslanik naš miljenik alejhisselam promišljao, razmišljao. A poslanik alejhisselam kao da je tu, on nam govori, on nas oslovljava, on nas hrabri. Hrabri nas njegov život, hrabri nas njegov nauk, njegov sunnet i hrabri nas i čuva nas naša pripadnost ovoj našoj miloj, lijepoj vjeri dini islamu. Sad mi refendija neka bude mubarek ovaj ciklus tribina i hajirli da bude i sasrećom i želim vam puno dobra i želim puno sreće, zdravlja, beričeta i rahatluka ovoj našoj ovdje zajednici muslimana i muslimanki u našem Livnu. Živi bili braćo i sestre, eselamu alejkum.